Za polaganje venca svečanim korakom, stup, paj! Znači, sestre, okupili smo se danas ovdje kako bismo, kao što smo čuli, obilježili 27. godišnjicu ukopa hrvatskih branitelja poginulih u Gusonjama 8. rujna 1991. godine, te iskazali svoju zahvalnost njima, koje s pravom možemo nazvati našim herojima, jer su svoj život izložili za ideale, umirali su iz ljubavi prema Bogu i domovini, ali i svim civilnim žrtvama stradalima od okoratnih zbivanja na ovim našim prostorima. Zato uputimo svoje molitve Gospodinu. Gospodine, ti nas učiš da smo kao crkva, dok smo u zajedništvu s tobom i nasljednikom tvoga sina na zemlji, svetim ocem, daj da po tvojoj riječi izgrađujemo crkvu našega vremena, molimo. Gospodine, nas učiš.